Veliki pozdrav svima, printeri rade na najjače, ovo će biti kratak video, ali pokazat ću vam neke jako zanimljive stvari i zato ostanite, vraćamo se za 9 sekundi. Veliki pozdrav svima, dobrodošli. Ako vas zanimaju kriptovalute i kripto teme, a još niste subscriber, da postanete subscriber, pravo je vrijeme, želim vam dobrodošlicu ovdje na kanal. Ako još niste član kanala, učlanite se, zato jer svaku večer u 8 sati imamo live stream samo za članove kanala. Sve moguće brutalne projekte koje smo prošle godine iskopali smo u tom dijelu za članove, tako da ako niste član, sve će vas to zaobići. Danas vam želim pokazati jednu zanimljivu stvar koju sam vidio prije par sati i ovo želim podijeliti sa vama, a onda ćemo na brzinu, već smo o tome pričali u par navrata, ali onda ćemo na brzinu vidjeti povijesno šta se tu događalo. Naravno, radi se o Tetheru, radi se o printanju nove milijarde USDT-a danas i želim vam sada to pokazati. Evo, prije par sati je izašla ova vijest, ja to nisam vidio, da je išlo prije jedan dan i 4 sata od sada, 1 milijarda tetera je napravljena. Šta nam to znači? Jako važno je pogledati u prošlosti što se događalo kad je teter, baš ono velike količine kad su printane, što se kasnije događalo i zato je važno da pogledate ovaj sada spike koji se događa pogotovo ovdje u 2024. godini. Jer pogledajte tamo 2020. prema 2021. Pogledajte što se događalo, pogledajte kad su upaljeni printeri, pogledajte kad je krenula likvidnost ulaziti, kako se povećavao market cap tetera, kako se povećavala količina koja je ulazila unutra, točno tu količinu koja se printa, točno ta količina tetera koja ulazi unutra u kripto svijet prati rast cijene Bitcoina i sada se opet pale printeri na najjače i sada opet imamo situaciju da se printa i opet evo ga 1 milijarda jučer. Ta 1 milijarda će negdje završiti. Ta 1 milijarda će negdje završiti. I ona od prošli tjedan i one 2 milijarde od pretprošli tjedan i tako dalje. Vidjet ćemo gdje će završiti. Ja nemam pojma gdje će završiti. Šta vi mislite? Pogledajte još koji video tu na kanalu i ako ste član kanala, vidimo se večeras, biti će jako zanimljiv live stream.